nova školska godina samo što nije počela, a učenike i njihove roditelje ponovno čekaju brige. Prve oko nabavke udžbenika su pri kraju, a kad u ponedjeljak krenu prvi školski sati, treba će se priviknuti na ranojutarnje ustajanje, zadaće kontrolne. Što se pak tiče broja prvašića ove godine, ih je upisano nešto više. Zaključujemo to prema podacima Osječkog gradskog odsjeka za prosvjetu. Naime, u prvi razred osnovnih škola krenut će 949 prvašića u 49 odjela, a lani ih je bilo 884 u 45 odjela. Međutim, i dalje je velika razlika između gradskih sredina i manjih mjesta. Primjerice, u Vladislavcima su upisali tek 15 prvašića. Ipak, najmanje prvašića upisano je u Prosvjetno-kulturnom centru Mađara. Samo jedan. Nakon provedenog natječaja za smještaj studenata u studentske domove u predstojećoj akademskoj godini u predviđenom roku Povjerenstvo za žalbe za raspodjelu mjesta u studentskim domovima pristigle su 172 žalbe. Nakon analize i provedenog postupka utvrđeno je da je 166 žalbi dopušteno pravovremeno i izjavljeno od ovlaštene osobe. Tri su žalbe pak nepravovremene i tri su nepotpune u smislu zatražene dokumentacije te su odbačene. Povjerenstvo je nakon razmatranja istih donijelo odluku i ocijenilo 28 žalbi osnovanima, te su ti studenti naknadno ostvarili pravo na smještaj. Studenti podnositelji žalbe koji nakon provedenog postupka nisu ostvarili pravo na smještaj mogu dobiti svoj predmet na uvid u službi smještaja studenata svakoga radnoga dana od 8 do 14 sati uz predočenje osobne iskaznice ili indeksa. Blagdan mučeništva Svetoga Ivana Krstitelja u mjesnom odboru Brijest obilježava se kao crkveni god. Dan za stanovnike Brijesta ima dvojaku dimenziju. Uz onu duhovnu, naime, ovo je dan kada dolaze do izražaja njihove potrebe i želje. Na jučerašnjoj svečanoj sjednici lokalni su čelnici upoznali gradonačelnika s infrastrukturnim potrebama svoga mjesnog odbora. Dogovoreno je da ovih dana krene izgradnja javne rasvjete na dijelu Usorske ulice, a do kraja godine bit će postavljen dio rasvjete na Vinkovačkoj cesti do centralnog groblja. Na pitanje može li se do idućega crkvenog goda Brijesta osposobiti dugo očekivani društveni dom nije potvrđeno, ali ni opovrgnuto. Međutim, za sada neće biti ništa od gradnje kraćeg puta do centralnog groblja kojeg je dio stanovnika Brijesta tražio. Grad heroj Vukovar došlo je posjetiti izaslanstvo Umaga, a tom je prigodom umaški gradonačelnik Vili Basanese predao vukovarskom kolegi Željku Sabou donaciju od 30.000 kuna za projekt asistent u nastavi za djecu s posebnim potrebama. Grad Vukovar trenutno financira 8 asistenata u osnovnim školama i jednoga u vrtiću, a rezultati su vidljivi kroz socijalizaciju djece korisnika programa, ali i njihove školske ocjene. Na ovaj način Umag se uključuje u akciju Solidarnost za Vukovar, a umaški gradonačelnik Basanese istaknuo je kako je ovo simbolični početak puno veće suradnje na operativnim projektima za Europsku uniju. Delegacija Umaga u Vukovaru će boraviti 2 dana. Pod pokroviteljstvom grada Vukovara i gradonačelnika Željka Saboa u prigradskom je naselju Sotin obilježena 75. godišnjica djelovanja športskog nogometnog kluba Dunav. Tijekom Domovinskog rata poginulo je ili se još vodi nestalima 35 članova kluba za koje je uoči prijateljske utakmice s vinkovačkim prvoligašem Cibalijom položen vijenac i zapaljene svijeće na mjesnom groblju. Nakon Domovinskog rata 1999. ponovno je uređeno igralište i klubske prostorije ovoga županijskog ligaša. Gradonačelnik Željko Sabo čestitao je vodstvu i nogometašima Dunava na velikom jubileju, te im darivao komplet športske opreme kao potporu još boljim rezultatima. I sutra ćemo moći uživati u pravom kasnoljetnom danu. Prevladavat će nam sunčano vrijeme ponegdje s malom naoblakom, a ujutro u ponekoj kotlini moguća je i kratkotrajna magla. Vjetar će biti većinom slab. Jutarnja temperatura zraka kreteće se između 13 i 18, a najviša dnevna u većini krajeva od 28 do 33 Celzijeva stupnja.